Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, srdačno vas pozdravljamo u još jednoj emisiji Susret. Danas je Stepinčevo, 10. veljače. Upravo se danas navršilo 60 godina od smrti kardinala Alojzija Stepinca, blaženoga Stepinca, kojemu su zapravo svi potrebni dokumenti za svetost. Već u Rimu sve je dokazano, ali evo mi još iščekujemo pomalo proglašenje svetim, ono službeno. I zato je s nama večeras don Ivan Bodrožić, profesor na KBF-u u Splitu, koji je itekako ušao ne samo kao svećenik koji možda redovito želi proučavati i znati više o životu kardinala Stepinca, nego je i u posljednje vrijeme više puta sudjelovao u različitim javnim događanjima o temi kardinala Stepinca, pa je tako u prosincu predstavljena knjiga Kardinal Alojzije Stepinac, posljednje propovjedi iza sužanjstva od Božića 1959. do Svješćnice 1960. godine, kojoj je autor dr. Juraj Batelja, postulator kauze blaženoga Stepinca. Hvaljen Isusi Marija, don Ivane, dobrodošli. Hvaljen Isusi Marija i lijep pozdrav vama i svim slušateljima radio, postaje Radio Mir Međugorje. Don Ivane, vi ste, proučavajući ove propovjedi kardinala Stepinca, a sigurno ih čitajući i ranije, upoznali osobnost toga čovjeka, toga sveca. Pa evo, kažimo nešto o njemu za početak, čisto onako da podsjetimo. Hvala, najprije meni je čast biti večeras u ovoj emisiji na ovaj dan i na ovu obljetnicu, koja je 60. obljetnica Stepinčeve smrti. Jer doista, evo, držim da mi je to čast moći govoriti o blaženom Stepincu. A njega sam upoznavao još iz onih vremena komunizma, kad je bilo i zabranjeno o njemu govoriti, kad se nije smjelo u javnosti, kad smo svi mi bili upozoravani kao studenti teologije, pogotovo kad idemo u vojsku, da će nas najčešće upravo pitajući o Stepincu i pokušati isprovocirati što mislimo mi o njemu, da li je on doista bio svet čovjek ili je bio ono što se bilo postavljalo pitanje Stepinac, da li je bio svetac ili zločinac. Tako da već iz tih vremena svatko od nas je želio i trebao kao mladi student teologije upoznati lik ovog iznimnog sveca, koji je svoj život najprije živio u Krašiću i započeo kasnije, se tek kao odrasla osoba opredijelio biti svećenikom, ga je to nešto u duši vuklo, osjetio je taj sveti poziv, onu čestitost koju je nosio u duši. Stepinac je bio velikan duha uopće i nosio je u sebi osjećaj u duši da kao čestit čovjek i kao kršćanin, katolik, Hrvat, treba svojom čestitošću doprinositi za vlastiti narod. To se iščitava iz njegovih pisama, objavljena je korespondencija između njega i njegove zaručnice, čak je bio zaručen. No ovu čestitost koju je nosio u duši, osjećaj da treba biti čestit, vjerni, katolik i da se na tome gradi budućnost naroda, ona se kod njega prelila u potrebu da služi gospodinu kao svećenik i na taj način je on sazreo bio da se opredijeli svom narodu, ne služiti kao baš čestiti katolik koji se moli, koji vjeruje, koji drži svoju obitelj, nego da služi kao svećenik, te je onda i 20. godina pošao putem svećeništva, potom završio je na studiju u Rimu gdje je bio i zaređen za svećenika, imao svoju mladu misu u crkvi Svete Marije Velike. Povratkom iz Rima je počeo služiti u svojoj zagrebačkoj biskupiji, te je onda obnašao različite službe, da bi potom bio i 1934. godine imenovan i nadbiskupom koadjutorom. Tako da je od toga vremena bio zaređen za biskupa i naravno da se od njega mnogo očekivalo, ali taj čin zaređenja bio je čin providnosti, jer ondašnje vlasti jugoslavenske su trebale dati pristanak sa Sveta Stolica kad je pokušavala imenovati nekoga, onda su i vlasti njihove tajne službe provjeravali dotične ljude i njima je bilo u interesu da na važna mjesta, na mjesta biskupa, a pogotovo Zagrebačka crkva i grad Zagreb kao glavni grad Hrvatske i središte Hrvata, je
bilo ključna figura. A vlastima Jugoslavije bilo je u interesu da na tim mjestima bude što je moguće lošiji kandidat kojega bi oni mogli manipulirati, upravljati, ucjenjivati, potkupljivati i na koje kakve načine dominirati tako i stanjem u crkvi. Stepinac je stjecajem okolnosti kako je u Prvom svjetskom ratu bio i ranjen i proveo neko vrijeme u zarobljeništvu, bio nakon toga na Solunskom frontu, pa onda dotične službe koje su ga provjeravale, kad su vidjeli to, mislile su da je to netko tko diše projugoslavenski i time dopustili njegovo, dali zeleno svjetlo da se njega izabere i zaredi za biskupa. Međutim, tek su kasnije saznali, već je bilo kasno kad su dali odobrenje, saznali da ipak on nije disao projugoslavenski, nije imao nikakvu blijedu nacionalnu svijest i stav i politiku, te su čak mislili da bi to spriječili, ali bilo je pomalo kasno. Tako da je Stepinac od toga vremena od 1934. je krenuo u usponu svjedočenja i svoje borbe za katoličku crkvu, za prava vjernika koja tada su bila i dobrim dijelom ugrožena u ondašnjoj Jugoslaviji. Što će onda biti, kažem providonosno, da je ovakav čovjek bio izabran koji je bio apsolutno svjesni vjernik, katolik, apsolutno vjeran crkvi u svemu i koji onda sa svim krepostima koje posjeduje, evo dolazi do ovog trenutka da je postao biskupom koadjutorom i da će onda preuzeti Zagrebačku nadbiskupiju 1937. godine, kada će postati nadbiskup ordinari. Dakle, dosta rano je zaređen za biskupa u 36. godini života, pa, tri godine kasnije postaje i Zagrebački nadbiskup, a uskoro počinje i Drugi svjetski rat. Evo, smatram da je nama providnost Božja ovakvog čovjeka podarila u tom vrlo složenom trenutku kada je započeo Drugi svjetski rat, kada s jedne strane imamo zakonite potrebe i želje hrvatskog naroda da imaju svoju slobodnu domovinu, da imaju samostalnu državu, jer život u ondašnjoj Jugoslaviji nije bio lagan za Hrvate, a nije bio lagan ni za druge narode, jer uglavnom se hegemonija srpske vlasti, srpske uprave pokazivala i pritiskala i uskraćivala je prava drugima. Te onda on kao čovjek koji iskreno ljubi svoj narod, koji zna koliko je bilo nepravdi i kako je bilo nepravedno stanje Hrvata u onoj Jugoslaviji od 1918. pa svim ostalim Jugoslavijama koje su se tu stvarale, on je iskreno želio dobrobit svoga naroda koja nije išla na uštrb drugih, nego jednostavno želio je da njegov narod ostvaruje prava koje imaju svi ostali narodi, da može živjeti u slobodi, u samostalnosti, razvijati se u poštivanju drugih, ali isto tako i biti poštovan u jednakoj mjeri. No kad počinje Drugi svjetski rat, već u Europi 39. a kod nas je početi 41. on će biti na mjestu zagrebačkog nadbiskupa, te će onda s ovoga mjesta moći budno pratiti sva događanja, sve iskrene, dobre i poštene želje naroda, ali isto tako moći će promatrati tijek i onih nepravilnosti koje su se događale u nezavisnoj državi Hrvatskoj, koja se osnovala bila upravo 41. godine dolaskom Ante Pavelića na vlast i ustaša koji su mu pomogli da osigura vlast i da uspostavi državu. No, Stepinac je onda naravno uočio već i prije toga ideologiju koja je postojala među nacistima, fašistima, koji su poduprli bili dolazak Pavelića na vlast, te naravno da onda i vlast ondašnje Hrvatske je bila ugrožena, bila na neki način bila je uvučena u ovu mrežu takve ideologije koju je provodio Hitler, Mussolini i drugi koji su bili ideolozi nacizma i fašizma. Što je uredno Stepinac detektirao i bilo mu je jasno da se ne može na takvim stavovima graditi politika jednoga naroda, pa je stoga već iza samoga rata prozivao zakonitu vlast koja je bila i znao je prosvjedovati protiv nepravdi koje su oni činili, a isto tako je ih je pozivao na
vjernost Bogu i Božjem zakonu. On je dobro znao da nijedna vlast, ako ne poštuje onaj Božji zakon, ako ne poštuje vrijednosti koje nam je Bog ponudio, ne može biti dobra vlast i ne može potom povesti niti narod u pravom smjeru, niti može onda imati to neželjene učinke koje je on želio, da njegova slobodna država se razvija u slobodi, u samostalnosti, poštivanju prava svih ljudi, i naravno da onda može biti jedna civilizirana država koja gradi svoju budućnost na ispravnim temeljima i može onda imati dugoročnost. I ovo što je on i govorio, to se i pokazalo, da je bilo i kratkoročna se održala ova država, zato što, evo, i sama procjena oni koji su je vodili, bila je u ovim političkim stvarima, bila je prilično pogrešna, barem je Stepinac jasno uočavao da oni poglavari naroda, ako se i žele predstaviti pravim vođama svoga naroda, ne mogu zanemarivati Božji zakon, ne mogu zanemarivati vrijednosti koje nam je Bog donio i definirao. I to je on znao kao svjesni katolik, on je promicao takav vid hrvatstva. Da hrvatstvo, bilo to da se radi o običnom čovjeku ili da se radi o državnom poglavaru, mora biti utemeljeno na vjeri. Bilo tko se želi busati u to da je on Hrvat, da se busa u prsi da je on veliki Hrvat, da je on vjeran, da želi da brani interese svoga naroda, ako ih ne brani sukladno Božjem zakonu, prije ili poslije se to pokaže lošim. Pa i taman ako u nekom prividnom prvom trenutku može biti prividan uspjeh i može djelovati da netko na ratoboran način može postaviti onda i temelje državi. I to se pokazalo da je Stepinac imao ispravnu viziju. On sam je rekao da bi bio ništarija da nije podupro potrebu svoga naroda da ima svoju državu, ali isto tako znao je jasno znati da nam je Božje svjetlo iznad svega i vodilo ga je to Božje svjetlo, da on tim svjetlom detektira ide li njegov narod sa svojim vlastima ide li u pravom smjeru ili ide u krivom smjeru. Ukoliko te vlasti prave nepravde bilo kome u državi, on je znao da to ne može biti dobar smjer, jer Bog je stvorio sve ljude i sve je ozakonio da žive, i naravno da onda poziva, Bog sam poziva državne vlasti da poštuju prava svakog čovjeka, svakog pojedinca, i to može onda na duge staze donijeti blagoslov i vlastitom narodu, a naravno onda i svim ostalim narodima koji su u okruženju. Tako da Stepinac već kao mladi nadbiskup je kušan time što mora se naći u ratnom vrtlogu, u ratnom vihoru, ali ja smatram da je on bio istinska osovina, istinski stožer, on je bio na vertikala koja uspravno stoji i koja neprekidno promatra lice Božje, gleda nebo i Boga. I on nije mogao u procjeni pogriješiti. On je znao da se ne može, ni on, i nema, ne smije, ne samo ne može, nego ne smije kao nadbiskup ravnati politikom, nego Bogom. A onda tom uspravnošću, ispravnošću, kao ispravan čovjek, vjerni građanin, nadbiskup, može pomoći da se onda i politika ravna ispravnim mjerilima, a to su uvijek ona božanska mjerila, i ovo je njemu bilo jasno. On je bio Božji čovjek koji je pred Bogom stajao, pred licem Božjim, kod njega nije bilo dvojbe glede ovoga, te mu je, kažem, bilo toliko jasno, razvidno da budućnost naroda se može graditi samo na ovoj vertikali, na pojedincima koji imaju vertikalu prema Bogu, koji imaju osjećaj za Boga, drže se njegova zakona i sukladno tome definiraju i vlastite ciljeve na zemlji, vlastite interese, jer znao je da ne može biti interes nekog naroda izvan Božjeg interesa. To je promašeno. Jasno je znao, interes jednog naroda podudara se s onim što mu Bog želi. A Bog mu želi najbolje. I Bog mu nudi put prema tom boljitku, a taj put je Božja ljubav, Božji zakon, taj put je Isus Krist koji je došao među nas da nam bude svjetlo i da nam bude put, istina i život. I naravno da je Stepinac, imajući ovu jasnoću, ovu svijest i čvrstinu, jasno znao da treba ići tim putem, naravno da je onda vidio postoje li otkloni i u njegovu narodu, onima koji vode narod, otkloni u odnosu na ovaj Božji put i na Božju ispravnost, ili vođe i narod
idu ispravni put. I naravno, kao takav, nije se mogao do kraja sviđati onima koji su upravljali evo i vojskom i nezavisnom državom Hrvatskom, ali nakon njih dolazi vrijeme komunizma koji je bezbožan sustav, e kako se tek njima mogao ne dopadati? Dakle, i s jedne i s druge strane imamo ovo nesviđanje, u tom jest njegova veličina. Čak uz pitanje nesviđanja onima koji su bili na vlasti u nezavisnoj državi Hrvatskoj, gdje je već bilo je naznaka da je čak i sam Hitler imao informacije o njemu, imao je dakle i on svoje doušnike i izgleda da je i on sam već se bio spremao narediti Paveliću da se uhiti Stepinca, da ga se makne s položaja nadbiskupa, jer je postao prilično netko tko je bio nekomodan za ondašnju upravu, a pogotovo vidimo da pogotovo vlasti njemačkog nacizma su do kraja bile bezbožne, počivali su također na jednoj bezbožnoj ideologiji koja nije imala ispravan pogled na ljudske rase. Te stoga, nemajući ispravan pogled na ono, na bit čovjeka, tko je čovjek, da je Bog stvorio čovjeka i sve ljude, normalno su nabirali dobrobit samo za svoju rasu, a nisu tražili dobrobit za čovječanstvo, za suživot, za i ostale narode prava. No, naravno, da vidimo da s druge strane imamo suprotnost. Imamo drugi ekstrem. Dolaze potom na vlast Hrvatsku, koji kada se stvara Jugoslavija nova, dolazi na vlast komunisti koji su navodno oni koji se zalažu za univerzalna prava, za zajedništvo, za sklad, za slogu, za sve ostalo što je nedostajalo jednom režimu koji je bio nacistički režim jednog Hitlera, no s druge strane i ovdje imamo režim ostvariti bratstvo, jednakost, prava, zajedništvo, solidarnost bez Boga. Stepincu je odmah bilo jasno da je to nemoguće, da je riječ o bezbožnom režimu koji je samo ekstrem, a ekstremi se dodiruju. To je komunizam pokazao i još prije nego je došao na vlast, još prije nego se uspostavila bila vlast, znamo kolike su bile odmazde, kolika bila ubojstva, koliki su bili progoni još i za vrijeme rata, a pogotovo onih krvavih mjeseci, zadnjih mjeseci rata i naravno ono što je Stepinac vrlo dobro znao, što je rekao, narod vam to nikad neće oprostiti, imao je on tu hrabrost reći, ono, krvava kupelj koja je bila nakon rata i koja je trajala ona baš na intenzivan način nekoliko mjeseci nakon rata, a znamo da se to progon koji je bio, da se on nastavio progon i ubijanje, dakle ne samo progon, nego progon i ubijanje nastavio se dosta dugo, pa znamo da je logor u Jasenovcu radio još 3 godine nakon završetka Drugog svjetskog rata. Netko je tamo stradavao kroz te 3 godine, a pogotovo što je se progon nastavljao i kasnije, tako da je desetljećima sve do uspostave naše nove slobodne demokratske Hrvatske, da je praktički progon je bio sve dotada na manje ili više intenzivan način, otvoren ili prekriven, onaj brutalan ili perfidan, svakako dok nismo dobili svoju samostalnu državu, ovaj pritisak, progon komunista koji pogotovo što su iza njih je uvijek bila ideologija velikosrpstva koja se njima služila komunizmom da svoje ciljeve realizira, da je taj progon evo trajao i do Stepinčeve smrti, on umire 1960. a naravno, kako rekoh, i do 1990. do uspostave samostalne države Hrvatske. Moglo bi se reći da i danas samo manjim intenzitetom, jer dokle god se može javno i slobodno veličati čovjeka koji je ubio stotine tisuća na križnom putu na Blajburgu, to je nakon završetka Drugog svjetskog rata, i koji je u konačnici zaslužan i za zatočeništvo i smrt Alojzija Stepinca, dokle god se on još uvijek može veličati, a Europa je osudila sve totalitarizme među kojima i komunizam. No, kako dospijeva do zatočeništva i što se u njemu događa Alojziju Stepincu? Ovo što ste rekli, doista to treba i govoriti i to je zastrašujuće. Pa čovjek se malo i zaprepasti kakav smo mi narod u ostalom. To jest koliko nas u stvari ne želi progledati, ne želi vidjeti činjenice.
Stepincu se traži dlaka u jajcu da se ospori njegovu kanonizaciju, na primjer, a čovjeka koji je dao ubiti desetke tisuća ljudi, pa i nekoliko stotina tisuća na križnom putu, njega se drži veličinom najveći sin naših naroda i narodnosti. I da mi nemamo ni minimum kriterija, da ne možemo razlikovati zločinca koji ga bi trebalo, čije ime bi trebalo osuditi, ukloniti iz javnosti, njegovo ime i znakovlje i spomen na nj, ako je moguće izbrisati, jer je on sramota ovoga našeg naroda koga smo mi to dali, ali na kraju krajeva i gledano objektivno zločinac velikih razmjera koji je učinio zločine nakon Drugog svjetskog rata i cijelo vrijeme dok je bio živ. S druge strane, u našem narodu, istom našem narodu, u javnosti, u medijima, kod određenih krugovima se stalno nekakav crv sumnje, ma je li tako Stepinac baš on, je li on imao, pošto se po to pokušava pronaći bilo kakva izlika da se ne uoči njegova veličina. Zato ne mogu ovo prešutiti da ne kažem koju mi moramo tragediju unutar vlastitog naroda i nemogućnost da se očisti pamet, da se očisti svijest, da se pokaže prava istina, da ona zablista. Ovo je žalosno stanje u kojem mi živimo, da između toga jednog Stepinca koji je spasio stotine tisuće ljudi, koji dao svoj život za nešto, da mi njega osporavamo, a veličamo čovjeka koji je ubio desetke, to je dao ubiti, pogubiti desetke, stotine tisuća ljudi, i sada da mi ne možemo niti taj minimum poštenja, pravednosti, moralnosti zadovoljiti, da kažemo ovaj čovjek je, Stepinac je svetac, Tito koji je to činio, to je zločinac, čije ime bi trebalo zatrti da ga više nitko ne spominje, a ne da se netko poziva na nj i da njega veliča. To, evo, doista, evo, ne mogu se to prešutiti, to treba reći, govoriti, ponoviti, jer je žalosno da u našem narodu ne možemo pronaći konsenzus oko nečega što nisu minorne stvari, nisu to bezbolne činjenice. To je toliko očito, to je toliko jasno da bi to trebalo svakom biti jasno i trebao bi se svaki Hrvat od toga distancirati, od tog čovjeka koji je dao pobiti tolike ljude. Također je ovdje vrlo bitno što se dogodilo nakon rata, kako je došlo do zatočeništva. Prva činjenica da je Stepinac bio nekakav notorni ratni zločinac, kako ga žele prikazati, da taj čovjek ne bi ostao tu gdje je bio i ne bi ostao u Zagrebu, on bi onda sigurno tražio odmak i bijeg iz Zagreba, no on ostaje na svom mjestu. Druga stvar, da je on bio tako zločinac kako ga žele prikazati, onda bi, a da su mogli one vlasti, onda bi ga odmah uhvatile, odmah 45. u svibnju kad su došli na vlast, i time bi njemu kao tako dali do znanja da imaju objektivni zločina koje mu žele imputirati. No, njegov progon i taj proces koji se vodi protiv njega, on ne započinje 45. nego taj proces započinje 46. i to u jesen. Što znači da su ondašnje vlasti, da je on doista objektivno gledano bio zločinac, da je on bio sumnjiv čovjek, da je on ikada u ičemu surađivao, da je napravio neku nepravdu, bilo Židovima, bilo Srbima, bilo drugima, onda bi sigurno se vlasti odmah na njo komile. Jer i tako su se obračunale tih mjeseci sa vodstvom ondašnje države NDH. Pobile su desetke, stotine tisuća ljudi na križnom putu, tako da njima više nije bilo protivnika i nije im se mogao tko suprotstaviti, osim jednog čovjeka koji je bio kralježnica i koji nije njima bio politički protivnik. On je bio čovjek koji je njima bio ideološki, ako tako možemo reći, protivnik, jer on nije se dao zavarati njihovom ideologijom. On imao istinu, on je bio čovjek istine Božje i on je vrlo jasno znao da bilo koja vlast, ako pođe u startu s tolikim zločinima, ako prođe u startu s bezbožnom koje želi nametnuti kao službeni stav u državi, ako želi zanijekati prava vjernika, jednostavno Stepinac je znao da takve stvari ne mogu proći, da je to bezbožno, nepravedno, i on je imao hrabrost, imao je kralježnicu stati pred njih, stati pred Tita, stati pred ondašnju vlast
imao je hrabrost to reći. Evo, to je bila njegova veličina. Da su oni imali njemu bilo što objektivnoga, onda bi taj proces protiv njega bio išao po kratkom postupku. Oni bi njega eliminirali odmah. I rekao, onda bi taj proces započeo ne u rujnu 46. nego započeo bi u svibnju 45. I tada bi doista ondašnja vlast pokazala da nešto imaju objektivno protiv njega, nešto mu žele imputirati. No naravno, kako nisu imali ništa, a imali su svoj pakleni plan, svoj ideološki plan, jer njima je u tom trenutku, kako nisu imali više političkog protivnika, oni su se obračunali sa vlašću NDH, protjerali su mnoge Hrvate, mnoge onda pobili na križnim putovima, što je bilo mladog stanovništva, mladog i nosivog, i što je bilo inteligencije, sa svime su se obračunali ili protjerali ili pobili. Ostala je samo kao stup zaštite prava, ostala je crkva. Sa crkvom su imali drugačiji plan. Oni su pokušali određene kalkulacije, pregovore, ponude. Računali su da bi bilo crkvu najbolje kupiti, potkupiti, učiniti nešto da dobiju crkvu na svoju stranu ili barem da mislili su da je mogu potkupiti, pa da onda jedni druge puste u miru, da oni crkvi dadnu materijalna dobra, da dadnu svećenicima status, da im dadnu plaće, da dadnu mirovinu, ali da se onda crkva kao takva stavi njima na neki način, ne bih rekao na raspolaganje, nego pod njihovu kontrolu. Njima nije trebala previše na raspolaganju, nego trebala je njima biti pod kontrolom. To pod kontrolom znači da su oni napravili u tom vremenu od tih godinu i gotovo godinu i pol dana tih pregovora, što su oni pravili plan odnosu prema crkvi. Plan je bio sljedeći, da se ponudi Stepincu da odvoji crkvu od Rima i da zadrži onda sve statuse, svi biskupi koji bili tu, da crkva ima sve što ima, zadržala bi svoju imovinu, sva svoja dobra, status bi bio zajamčen svećenicima i biskupima, da bi bio kao neka vrsta državno priznatog statusa, imali bi svoje plaće, mirovine i druga osiguranja, ali da ta crkva bude neka vrsta nacionalne crkve, hrvatske nacionalne katoličke crkve, koja bi polagala račun ne vrhovnom svećeniku katoličke crkve papi u Rimu, nego koja bi ona na taj način bila ispolitizirana i dovedena do toga da se klanja onda vlasti u Beogradu i naravno ondašnjem državniku Titu, koji je na taj način kao i druge komunističke države planirao bio staviti crkvu pod vlastitu upravu i na taj način iskontrolirati i ne dopustiti da onda crkva slobodno misli, slobodno djeluje, da bude na putu istine i života, da ljude poučava Božjoj istini, a oni su radije htjeli da crkva poučava ljude partizanskoj ili komunističkoj, a ne Božjoj istini, što naravno Stepincu je bilo sasvim neprihvatljivo. I zbog toga je ostao živim, ali lagano trovan, što je dokazano, je li tako, u Krašiću, u tom zatočeništvu? Naravno da se upravo dogodilo to što su onda napravili su montirani proces. Proces je bio tako montiran gdje se njega onda osudilo bilo na zatvor, na zatvorsku, praktički je trebao biti doživotno u zatvoru, a onda budući da je to izazvalo bilo je veliku pozornost, bio je najprije osuđen na Lepoglavu, gdje je nekadašnji Pavlinski samostan bio pretvoren u zatvor i tu je Stepinac proveo 5 godina. Bio je odijeljen od drugih zatvorenika, na neki način stalno pod nekom prismotrom, no kako je bila javnost svjetska, pa od zapadnih državnika do američkih vlasti, bila zainteresirana zato da on je bio ipak, već je on je osoba bila javna osoba, tako da je bila velika pozornost, bila usmjerena prema njemu, da onda nisu mogli ga onda izravno na takav način fizički maltretirati, nego su se onda služili ovim sredstvima za koja su smatrala da mogu biti nedokaziva. Lagano trovanje ili ozračivanje, stavljanje u hranu koje čega, tako da je
malo pomalo njega su onda slabili mu imunitet organizma i htjeli ga na taj način eliminirati, no on ih je iznadio i svojom izdržljivošću. On je 1951. pušten iz zatvora da na neki način na kućni pritvor i bio prebačen u Krašić, u župnu kuću, odakle se nije smio micati. No, tako da je on još koliko je mogao, ostao još 9 godina na toj uvjetnoj slobodi, ali uvijek pod nadzorom, mogao nekoga i primiti, ljude koji su opet bili svi pretresani, nije mogao dobiti nešto, nekakav dokument ili spis, da to nije bilo provjeravano. Tako da, u stvari, oni su držali ga pod prismotrom i, kako rekoh, njemu je onda i zdravlje se pogoršavalo, tako da oni učinci koji, i to je medicina dokazala koliko je bilo njemu u njegovim kostima, koliko je bilo olova, koliko je bilo arsena, koliko je bilo drugih supstancija koje su bile po 10-20 puta više prisutne u njegovom organizmu nego je to u normalnim okolnostima, iz čega se onda moglo dokazati kako je ondašnja vlast njega praktički sustavno trovala, sustavno mu ugrožavala život još dok je bio u Lepoglavi, tako da su pokušavali to zataškati, to jest napravili su tako jedno perfidno uklanjanje njega s povijesne scene, da mu nisu dali da obnaša svoju službu, da su čak htjeli onda tražiti nekoga ili potaknuti njega da on pristane da se drugoga izabere za nadbiskupa, a on je dobro znao što oni time žele slomiti na taj način kralježnicu i crkvi i hrvatskom narodu, jer bi poslije oni manipulirali time tko bi bio njegov nasljednik, tako da je on onda ipak se odupirao i bolesti koju i bolestima koje je imao i da se na neki način da iznenadio koliko je izdržao i nakon što je pušten na ovaj kućni pritvor, na ovu uvjetnu kao na kućni pritvor, na nadziranu slobodu, da se moglo, kažem, pokazati koliko se bilo, kažem, kalija, antimona, arsena, olova i sve ostalog što se nalazi u njegovom organizmu. Medicina je pokazala da je on kroz to vrijeme u stvari podnosio mučeništvo. S jedne strane je psihičko, prismotra na taj pokušaj takvih pritisaka koji je bili stalni, a s druge strane to njegovo mučeništvo bilo je i fizičko, jer na ovaj način se moglo vidjeti da sada se u stvari to istražilo, da je doista i njegova kauza s pravom kauza mučenika, jer su ga mučili na način suvremenih metoda, nisu ga mučili kao što je nekada bilo da ga nekoga se bičuje, baci među zvijeri, već ne znam što se moglo, da ga se po nekom kratkom postupku muči, nego se njega mučilo na duge staze i na taj način je on doista bio mučenik koji se napatio tijekom svoga života, ali nije odustajao od svoga križa, nosio je strpljivo svoj križ i ustrajao je po time, jer nije nosio samo svoj križ, on je nosio križ cijelog jednog naroda. I zato je uvijek molio Boga i da mu dadne snagu i doista mu je Gospodin davao snagu da ono što nije bilo za očekivati da može toliko ostati na životu uz velike koncentracije tih teških metala i svega što mu je uzrokovalo smrt, da je mogao ipak toliko ostati pravim svjedokom i da je mogao svim ondašnjim biskupima i crkvi kao tako i svećenicima, vjernicima postati simbolom onoga što mora biti crkva. Crkva koja je svjedočila u tim teškim vremenima kako treba i ostati vjerni Božjem nauku, ne da se ustrašiti, ne da se otići s Božjega puta. Tako da smatram da su to bile i providonosne godine u kojima je njemu bila uskraćena aktivnost, uskraćeno da može ići po župama, da može javno nastupati, propovijedati, da može biti aktivan na način jednog baš pravog pastira i nadbiskupa, no svakako njegovo svjedočanstvo pastirsko u toj boli, u muci, pa i osuđen na tišinu. Kao što je, možemo reći, taj bilo tako i Gospodinu, ali
i Stepinac nosi svoj križ. On zna da snaga svjedočanstva nije samo u aktivizmu aktivnosti, nego snaga svjedočanstva jednog biskupa jest i u nošenju križa. I on svoj križ i križ svoga naroda strpljivo nosi. On ga doista postojano nosi, time svjedoči i smatram da su i ta vremena tih desetak godina njegova života u pritvoru u Krašiću, da su pomogla i da su ipak bilo jedno dovoljno dugo razdoblje da se narod i okupi oko njega. Da svakom vjerniku, Hrvatu, članu Katoličke crkve bude jasno, Stepinac je naš vođa, on je naš uzor, on je naša glava u Hrvatskoj, on je prvi nositelj ove naše svijesti vjerske i nacionalne i trebamo biti uz njega kao što je on uz nas, jer on to trpi za vlastiti narod. Evo, to je bilo vrlo važno da je i kroz ovo vrijeme da je mogao nositi svoj križ, da mu je Bog dao, evo, da je poživio tih desetak godina i nakon Letoglave, da je bilo dovoljno da razbudi ovu svijest naroda i da narod također prihvati ovu odvažnost koju je imao Stepinac da trpi pod križom. I tako smo, evo, mislim da smo i mi malo mlađi narašta i nakon njega bili odgajani u tom duhu, u duhu Stepinca, u duhu njegove poruke da nosimo svoj križ, da se ne bojimo budućnosti, da se držimo crkve i da se držimo vjernosti rimskom biskupu. Evo, to je bila njegova poruka i da se živi čestito, vjerničkim životom, da budu obitelji zdrave, da budu doista supružnici sposobni živjeti kršćanski brak u vjernosti, u požrtvovnosti, da odgajaju djecu u Božjim načelima. Ja vjerujem da smo mi, ovi naraštaji koji su bili iz vremena i nakon Stepinca rođeni i odgajani, da su bili odgajani u ovom duhu. I zato je to velika stvar da je kroz tih desetak godina došlo do izuzetne homogenizacije naroda, crkve kao takve i da je bilo jasno da crkva i narod trebaju ići onim smjerom koji je zajamčio sam Stepinac. U ovih posljednjih nekoliko rečenica ste zapravo dotaknuli onu bit srž propovijedi koje su objavljene u knjizi koju smo spomenuli na početku emisije. 10 posljednjih propovijedi u samo 40 dana od Božića 59. do Svjećnice 1960. godine i to neposredno prije smrti. On će umrijeti uskoro nakon te Svjećnice 1960. godine 10. veljače. Ove godine, dakle, 60. obljetnica smrti. Iz tih propovijedi se da iščitati kako je poučavao svoje stado, ne samo kako se odnosio kao zagrebački nadbiskup, nego i kao svećenik, kao pastir svoga stada. Dakle, donekle smo samo to dotaknuli što se može iščitati iz propovijedi koje preporučujemo našim slušateljima. Možemo kazati i to kako je naš sugovornik prije nešto više od godinu dana sudjelovao je na predstavljanju knjige Viktor, autora Marlona Macanovića, što je opet vrijedna knjiga, ali i još nešto na što želimo staviti naglasak, možda to očekuju i naši slušatelji, naime na kanonizaciju o kojoj smo donekle govorili u početku. Naš sugovornik Don Ivan Bodrožić je napisao jedan vrlo zanimljiv tekst, u podnaslovu stoji Didmate o Stepinčevoj kanonizaciji. Dakle, kroz prizmu jednog starca koji je živio u njegovom vremenu, spomenuli ste i kanonizaciju koju svi iščekujemo i sad nekako šutimo u jednom općem zatišju iščekujući da se ona dogodi, a nismo očekivali ovo zatišje, sve je nekako bilo spremno. Pa sve je bilo spremno, evo i ovo zatišje, sada naravno monsignor Batelja ima mnogo još aktivnosti svojih koje ima i on promiče i širi. Zatišje pomalo radi toga što u biti je sve gotovo, ne zna čovjek što bi sad trebao više napraviti. Ja bih ovdje samo još vratio se na jedan veliki čin Rimske crkve koji ja redovito spomenem kad govorim o Stepincu, da je Stepinca papa Pio XII imenovao kardinalom i to je bilo u siječnju 53. Dakle, to je bio velik čin, to je bio proročki čin onoga pape koji
i kad je mogao očekivati da će na to ondašnje vlasti reagirati, da će se možda oni pobuniti, te vlasti koje, da će možda još dodatno pritisnuti crkvu zbog tog čina kojim se Stepinca proglasi kardinalom, da se pokaže da Rim prati, da Rim podržava njegovo nastojanje, njegov rad, njegovu borbu za crkvu. Evo, to mislim da je to uvijek važno i zato me pomalo i boli što je sada kanonizacija u ovom trenutku zastala. Što pomalo je zatišje, ne znamo više što bi trebalo napraviti, budući da su svi formalni, formalno je sve ispunjeno, svi sadržaji koji su trebali. Zapravo postulator kaže da ne treba ništa više napraviti, sve je gotovo. Ništa više, sve je gotovo i to je prihvaćeno čak i u kongregaciji. I kongregacija za proglašavanje svetim zna da je to tako, oni su to dobri, dakle postulator nije napravio ništa više od onoga što ništa ne primjerno ni brže nego što zna, kad je već kongregacija prihvatila njegov rad i sve dokumentaciju koju je on predlagao, onda je normalno bilo, kongregacija rekla da je završen time postupak. Sad je bilo jedino očekivati da se izda dekret o kanonizaciji, jer više u postupku nemamo što napraviti. No, nažalost, meni je žao što je onda u tom trenutku kanonizacija zaustavljena. Zato što smatram da je Stepinac, ono sam ja to u svom napisu rekao, on je ključ čitanja naše povijesti. Jer vidimo, u drugom, ono smo malo govorili, bili u drugom svjetskom ratu, koliko se naš narod polarizirao između ustaša i partizana, iz onih koji su desno, koji lijevo. Jedni i drugi na krivom putu kad Boga nema. Stepinac koji ide pravim putem, on je ključ čitanja povijesti. Hrvatski narod nije ni ustaški narod, hrvatski narod nije ni komunistički narod. Ovaj narod ima pravo biti vjernički narod, katolički narod koji ide putem svoga pastira i taj put označava Stepinac. Zato me boli da je ovo zaustavljeno, jer mi ne možemo svoju povijest ispravno čitati i ne možemo interpretirati bez Stepinca, koji je ključ čitanja povijesti. Druga važna stvar, i danas govorimo o čišćenju sjećanja, kako moramo se pomirivati, moramo izmirivati i s ovima lijevo, desno i ne znam nija kuda unutar društva, moramo se izmirivati s onima iz bivših republika, pa sa Srbima koji imamo toliko, smo imali povijesnih nedaća od 18. pa unaprijed, normalno, naravno, taj proces, mi moramo biti za proces čišćenja. To je, a to je proces otvorenosti istini, spoznaje istine, jer naš narod, pa i drugi narod imaju budućnost samo ukoliko čiste svoje sjećanje, ukoliko čiste istinu, to jest žele pokazati pravu istinu. Ova kauza koja ide i koja je trebala biti okončana, završena kanonizacijom, nije išla nikada u smjeru protiv nekoga, nego uvijek je išla u smjeru pročišćavanja, sjećanja, iznošenja pravih činjenica, iznošenja istine. I samo se na istini može dogoditi ovo pročišćavanje odnosa dobrosusjedskih, odnosa koje želimo da budu bolji odnosi. Ne možemo bez istine doći do ničega. Evo, zato smatram da je to i zato je bila bitna, ako i želimo suradnju, ako želimo dijalog, pa i s pravoslavnom crkvom, Stepinac mora biti kao onaj koji je učinio mnogo za i pravoslavne, za Srbe, za one koji su mu, bilo koga tko je bio potreban, postoje dokumentacija. On može postati most prema drugima, a ne nekakva barijera. Zato ako uklonimo njega, onda smo srušili most i tek onda imamo problem možemo li uspostaviti kontakte s drugima, jer više nemamo mosta između sebe i njih. Zato mi je žao da ikome može uopće Stepinac navodno biti barijera. To je čovjek koji nikada nikome nije bio barijera, samo bezbožcima, onima koji su imali krive metode, koji su imali krive postupke, njima je bio brana, barijera, da ih ne dopusti ni ustašama, ni nacistima, ni komunistima da čine što ih volja, da im on ne kaže ljudi, to je bezbožno, to je protiv, kad je bezbožno i protiv čovjeka je. Evo, zato mi je žao da se nije dogodila kanonizacija, jer ona mora biti most koji povezuje nas, naš narod, našu crkvu sa svakim, kao što, jer je Stepinac doista bio pravi most. Pravi most koji je bio most ljudskosti, most onog i božanskog života, božanskih odnosa, most humanizma, most milosrđa, most zajedništva. Evo, to smatram da je bio Stepinac i nadam se da se kanonizacija dogodi što je moguće prije, jer mi
teško možemo uspostavljati mostove s drugima bez njega, ako želimo govoriti o mostove u suvremenom svijetu, u 20. stoljeću pa unaprijed, jer nismo ljudi bez povijesti i zato nam je to prigoda, on nam je prigoda da uspostavljamo mostove, da idemo naprijed, da se ne stidimo svoga identiteta, da se stidimo grešnih zlih čina, a opet nam je Stepinac taj koji nam pomaže da se očistimo, jer on je i u svom vremenu pomagao da se čisti narod od svake zloće, od svake nepravde, od svih zlih čina. Evo, zato smatram i zato mi je žao što još nije donesen taj dekret o kanonizaciji, što su došle ovdje nekakve međucrkvene kalkulacije kojima je doprinijela onda i Srpska pravoslavna crkva, koja se postavlja prema Stepincu kao da je u najmanju ruku bio Pavelićev general, a ne čovjek koji je bio čovjek vjere, čovjek na svom mjestu, čovjek crkve koji je prozivao za sve zločine i koji je, kako rekao, pomagao i pravoslavnima i Srbima što je mogao, i o tom postoji dokumentacija pred kojom netko zatvara oči, a tretira ga se kao da je on bio Pavelićev general, a on je bio biskup katoličke crkve koji ni blizu nikada nije bio nijednoj ideologiji, nikakvoj nepravdi, nikakvu zločinu, te stoga smatram da on nama mora danas biti most i ekumenizma, most i dobrih odnosa prema drugima. I što je najvažnije, sve ovo vrijeme koje traje i ti nekakvi razgovori zapravo ne mogu ništa promijeniti jer je kauza završena, ali zašto još čekamo, sam Bog zna, možda nam treba još neko trpljenje s koje god strane ono bilo izazvano. Da. Evo, mi smo tu strpljivi i možda je ovo poticaj uz 60. obljetnicu njegove smrti, budući da se vjernici sve više mole za njegov zagovor u različitim potrebama i bivaju uslišani, da se također možda upravo njemu molimo da bude uzdignut na čast oltara. Vama hvala puno za sve što ste nam kazali, još bismo puno tema imali dotaknuti. Doista, bilo bi još mnogo tema, evo, bila mi je čast govoriti danas večeras o Stepincu. To mi je doista čast, evo, želio bi da što je više vjernika čuje tko je bio Stepinac, da čita njegove spise, njegove propovjedi, da to upija. Želim našem narodu da živimo na njegovu nasljeđu, da živimo kao vjernički narod, da slušamo što je on govorio, da se odgajamo i kao pojedinci i kao obitelji, i to je budućnost našeg naroda, naše crkve. Želim to svima i neka i ova emisija tom doprinese da se Stepinčevo svjedočanstvo, njegova misao, njegova istina, da prodire uvijek više i dublje u naš narod i da se može na taj način onda i zajamčiti prava budućnost našem narodu. Za razgovor zahvaljujemo doktoru don Ivanu Bodrožiću, profesoru na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu, koji nam je sam kazao na početku razgovora da se najbolje odaziva na jednostavno don Ivane. I zahvaljujemo i svima vama, dragi slušatelji, koji ste s nama bili uz još jednu emisiju Susret, koju je tonski realizirao Ante Jerković, uredila i vodila Višnja Spajić. Do slušanja za 7 dana u isto doba.